Gradska galerija Štrigl otvara izložbu Vesne Mačković. Vrlo interesantna izložba. Vesna kao jedna vrlo interesantna umjetnica, dakle naša Siščanka, koja dakle koketira s raznim umjetnostima. Ovdje kod nas po prvi puta, ovo je njezina i prva samostalna izložba, da se razumijemo, dakle ona prezentira kompjutersku grafiku. Ovo je multimedijalna izložba, moja prva samostalna izložba nakon nekoliko online izložbi sa drugim kolegama. Prošle godine sam sudjelovala na najvećem međunarodnom bijenalu digitalne umjetnosti, ali s mojim videoradovima. Ovom prilikom prvi put pokazujem moje slikarstvo. Nazvala sam je multimedijalna izložba specifično zato što svaku sliku prati i video, animirani video koji koristi video snimke procesa nastanka svake digitalne slike plus video efekte i animacije upotpunjene sa mojim glazbenim soundtrackom, znači komponiram glazbu inspiriranu svakom slikom. Naslov izložbe je kraj dnevnog programa na TV kanalu Matrice. Znači odlazimo malo u neki drugi svijet, u neke druge civilizacije, u neke svemire i inspiriram se idejom što ako postoji negdje neka civilizacija intelektualno naprednija od nas, tehnološki naprednija. Oni vjerojatno isto imaju neke svoje potrebe za zabavama, za opuštanjima nakon dnevnih procesa, rutina, frustracija i tako dalje. Zamišljam se na njihovim zabavnim potencijalnim TV kanalima što je na kraju programa. Kod nas je na primjer himna ili vječna vatra ili ribice u oceanu ili nešto tako. Zamišljam se što je na kraju njihovih zabavnih programa. I tu su izloženi i neki suveniri sa otisnutim uzorcima tih slika kao maske za lice, prigodno kao vrećice s mirišljivom lavandom, razglednice sa poetskim riječima vezanim uz svaku sliku. Također tu su i rekviziti iz mojih kazališnih predstava i drugih projekata i svi ti predmeti se mogu kući ponijeti kao poklon u zamjenu za malu donaciju. Izložba je otvorena do 18. studenog. I ovim putem vas pozivam da dođete u galeriju Štrigl, da pogledate izložbu, naravno uz ovo trenutno stanje koje imamo, dakle, obavezne su maske, na ulasku treba dezinficirati ruke i evo ga, to je otprilike manje više to.